Dragi moji, veliki pozdrav, dobrodošli u našu malu kuću. Danas za vas radimo takozvanu pizzu od jaja. Za to će nam prije svega biti potrebno troje jaja, nešto svježeg povrća i na samom kraju jedna ljuta papčica. Lagano možemo krenuti sa glavnim sastojkom današnjeg jela. Umutimo jaja, koja naravno kratko začinimo. Samo povrće, koje je naravno svježe. Sječemo na trakice. Redoslijed povrća sasvim svejedno i možete raditi po svojoj želji. Isto tako izbor povrća. Takozvanu pizzu od jaja možemo lagano servirati. Posuti sasvim malo maslinovog ulja. I na samom kraju stavljate ribani sir. I dragi moji, uživajte. Hvala lijepo i do kuhanja. Prijatno.